Predstavljanjem Vukovarskog zbornika broj 6 u Vukovarskom centru Instituta društvenih znanosti Ivo Pilar završeno je obilježavanje 7. dana Matice Hrvatske u Vukovaru. Zbornik je tiskan na 465 stranica, a u njemu je 30 radova, 28 autora. Dakle, riječ je o kruni našeg jednogodišnjeg rada, dakle, pokušaju da sa svojim prilozima, da sa sudjelovanjem različitih autora i problematiziranjem različitih tema približimo, osvjetlimo, upozorimo ili podsjetimo na sva važnija događanja i aktere iz vukovarske prošlosti i sadašnjosti, a na određeni način čuvajući tu baštinu određujemo i Vukovar budućnosti. Radovi su podijeljeni u 6 cjelina: društvo i kultura, znanstvene i stručne rasprave, Vukovar u Domovinskom ratu, književni prilozi, eseji i kulturna baština, sjećanja na ljude i događaje, te govori i prikazi knjiga. Zbornik su predstavili Sandra Cvikić, Zlata Živaković-Kerže i urednik Dražen Živić. Za glazbeni ugođaj pobrinuli su se učenici glazbenog odjela Osnovne škole Dragutina Tadijanovića.